U Daruvaru se 14. godinu zaredom obilježava Međunarodni tjedan mladih koji organizira udruga Impress. Ove godine okupilo se 100 mladih iz 10 zemalja s gotovo svih kontinenata, a obilježivši međugeneracijski dan posjetio ih je i veleposlanik Irske u Hrvatskoj. Od mentalnog zdravlja do lokalnog prijevoza, to su samo neke od tema na kojima u kampu pokraj Daruvara raspravljaju mladi iz Hrvatske, Francuske, Španjolske, Italije, Albanije, Bosne i Hercegovine, Sjeverne Makedonije, Nigerije, Jordana, Mađarske i drugih zemalja. Tjedan mladih otvara mogućnost mladima da kroz zabavu upoznaju nove stvari, nove ljude, različite kulture, poput moje. Mislim da je jako važno da su svi mladi ovdje povezani i mogu učiti na okupljanjima poput ovoga kako bi razvili vještine i aktivnosti kroz različite igre i neformalnu edukaciju. Izlazimo iz rutine i to je jako bitno, nismo prikovani za mobitele, za tehnologiju svaki dan. Izlazimo van sa ekipom, družimo se i međusobno pričamo, čak i međunarodno, o svojim stavovima, dijelimo probleme, smišljamo rješenja. Veleposlanik Republike Irske obišao je mlade u udruzi Impress i kampu pokraj Daruvara. Došao sam ovdje vidjeti nastupe, ali i čuti neke od problema s kojima se suočavaju mladi ljudi u Daruvaru, ali i općenito, ne samo u Hrvatskoj. Ti su problemi prisutni i u Irskoj također. Mi kao udruge promičemo STEM, gdje mladi mogu koristiti znanost, tehnologiju, inženjerstvo, matematiku, digitalizaciju za one pozitivne svrhe. Pa su i mladi sami predložili da se izrade aplikacije za mentalno zdravlje, jer se mladi osjećaju posramljeno potražiti pomoć kada ju trebaju. Ali naravno tu treba u suradnji sa roditeljima prvenstveno omogućiti da ipak se malo balansira između stalne zastupljenosti na nekako modernim uređajima, društvenim mrežama koje utječu i na sliku o sebi. Mladi nude i rješenja problema ili barem kako ih oni vide, a pomoć će potražiti od stručnjaka do političara, od lokalnih do onih u Europskom parlamentu.